Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zvoliš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Jotacija je glasovna promjena u kojoj nenepčani i zadnjonepčani suglasnici u kontaktu sa sonantom i iz sufiksalnog morfema prelaze u palatalne suglasnike. Do jotacije dolazi u komparaciji pridjeva dodavanjem sufiksalnog morfema j ili j na korijenski morfem. Na primjer, mlad mlađi, crn crnji, visok viši, nizak niži. Jotacija se javlja u oblicima prezenta dodavanjem sufiksalnog morfema je na korijenski morfem glodati glođem, disati dišem, nizati nižem. Jotacija je prisutna u trpnom pridjevu i imperfektu, na primjer graditi građen, građah, soliti soljen, soljah, slaviti slavljen, slavljah. U instrumentalu jednine imenica ženskog roda koje se završavaju na nulti morfem, na primjer glad glađu, vlast vlašću. Pri građenju zbirnih imenica sufiksalnim morfemom je prut pruće, grozd grožđe, snop snoplje. Pri građenju pridjeva od imenica sufiksalnim morfemom ji, na primjer govedo, goveđi, brav, bravlji. Pri građenju imperfektivnih glagola, na primjer dosaditi, dosađivati, zabraniti, zabranjivati. Ijekavska jotacija obuhvatila je suglasnike d, t, z i s, te sonante l i n. Na primjer, ćerati, polećeti, djevojka, viđeti, šekira, šever, ižesti, iželica. Ijekavska jotacija labijala b, p, m i v prisutna je u nekim crnogorskim govorima, ali oblici poput bilježati, obljesiti, pljesma, trpljeti, mjesto i slično predstavljaju dijalektizme. Ispravni su jedino nejotovani oblici bježati, objesiti, pjesma, trpjeti, mjesto i tako dalje. Crnogorski bez predrasuda. Jotacija je glasovna promjena u kojoj nenepčani i zadnjonepčani suglasnici u kontaktu sa sonantom i iz sufiksalnog morfema prelaze u palatalne suglasnike. Do jotacije dolazi u komparaciji pridjeva, na primjer mlad mlađi, krut krući, bijel bjelji, crn crnji, visok viši, nizak niži, jak jači, drag draži, tih tiši, grub grublji, skup skuplji, suv suvlji. Jotacija se javlja u oblicima prezenta, na primjer glodati glođem, metati mećem, klati koljem, žnjeti žanjem, disati dišem, nizati nižem, skakati skačem, strugati stružem, njihati njišem, zobati zobljem, kapati kapljem, hramati hramljem. Jotacija je prisutna u trpnom pridjevu i imperfektu, na primjer graditi, građen, građah, mlatiti, mlaćen, mlaćah, soliti, soljen, soljah, hraniti, hranjen, hranjah, kositi, košen, košah, paziti, pažen, pažah, slaviti, slavljen, slavljah, lomiti, lomljen, lomljah. U instrumentalu jednine je imenica ženskog roda koje završavaju na nulti morfem, na primjer glad, glađu, vlast, vlašću, zob, zoblju, krv, krvlju. Pri građenju zbirnih imenica sufiksalnim morfemom je prut, pruće, grozd, grožđe, korijen, korijenje, kamen, kamenje, grm, grmlje, snop, snoplje. Pri građenju pridjeva od imenica sufiksalnim morfemom j, i, na primjer govedo, goveđi, june, juneta, juneći, bivo, bivola, bivolji, krava, kravlji, brav, bravlji. Pri građenju imperfektivnih glagola, na primjer dosaditi, dosađivati, zabraniti, zabranjivati, sniziti, snižavati, skratiti, skraćivati, dodijeliti, dodjeljivati. Ijekavska jotacija obuhvatila je suglasnike d, t, z i s, te sonante l i n. Na primjer, ćerati, počernica, polećeti, djevojka, džed, viđeti, šekira, šeme, šever, ižesti, iželica, ljepota, šljem, ljeto, njedra, njegovati, nježan. Crnogorski bez predrasuda.
Istoričar književnosti, teoretičar i književnik Milorad Nikčević ističe da ne postoji ništa čega nema u jeziku i da je jezik za narod sve. Kad postavljate pitanja jezika i stvaraoca, a odnosi se na crnogorski jezik, to je jezik kojega smo posisali sa usana svojih roditelja, svojih djedova i prađedova, onda stvaralac u jeziku ima svu duhovnu vrednotu, vrijednost. Petar Preradović, koji je također bio stvaralac za jezik, je svoj rekao: njemu te svijet poznaje živa, mu si sve blagoslaviš, što ti ostao starine, nema ljepše potomstvu si da ostaviš. A veliki njemački estetičar Humboldt rekao je da je u jeziku sve. U jeziku je domovina, u jeziku je zavičaj, u jeziku je njegov medij stvaralaštva i izražavanja. Crnogorski jezik predstavlja svu onu vrijednost, jer ništa ne postoji što nema u jeziku. Mi jezikom crnogorskim riječima hodamo, dišemo i koračamo, da se tako metaforično izrazi. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i šetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.